Europski fondovi postali su jamac razvoja, jer iako se često ponavlja, nije floskula da jedinice regionalne i lokalne samouprave najveći dio projekata nikada ne bi mogle isfinancirati iz svojih proračuna. Župan Ivan Anušić pobrojao je samo neke od najznačajnijih i najvrijednijih na području Osječko-baranjske županije. Gospodarski centar koji je projekat zajednički grad Osječko-baranjske županije, revitalizacija područja staroga Olta, to je Osječke ljevaonice metala, koja se u ovom trenutku priprema za potpunu revitalizaciju, obnovu. Govorimo naravno o prvoj gimnaziji koju ćemo uskoro početi graditi, govorimo naravno o sustavima navodnjavanja, govorimo naravno o regionalnom distribucijskom centru za voće i povrće. Sve su to projekti koje realiziramo i radimo kroz projekte, kroz fondove EU, kroz novu financijsku perspektivu, gdje svakako i naš ured u Briselu, koji ima stalnog predstavnika, naših 5 slavonskih županija, komunicira izravno sa našim eurozastupnicima. Tomu valja pribrojiti i neke od gradskih gradilišta. Da sredstvima iz europskih fondova mijenjamo vizure grada Osijeka i ja bih se usudio reći da Osijek je jedno veliko gradilište i ne sjećam se da je ikada bilo toliko projekata, toliko kranova u gradu, toliko gradilišta, jer u ovom trenutku imamo investicija u gradu Osijeku koje su trenutačno u tijeku više od 1 milijardu kuna, što je značajan iznos. Uz spomenuti gospodarski centar kao zajednički projekt, Volin je istaknuo i obnovu Osječke tvrđe, rekonstrukciju tramvajske mreže te veliki projekt Osijek, točnije izgradnju pročistača vrijednosti veće od 200 milijuna kuna. Sve su to projekti nastali na temeljima dobre suradnje na relaciji regionalna i lokalna vlast, državna vlast, europski zastupnici. Imamo zajedničku odgovornost, imamo zajedničku dužnost koristiti sve mogućnosti koje su nam na raspolaganju i ovdje u Osječko-baranjskoj županiji. Prije svega, zahvaljujući rekordnim sredstvima koja su ispregovarana, koja se nisu dogodila same od sebe, nego su rezultat i plod dugotrajnih teških pregovora na kojima smo radili svi zajedno. Ressler velik potencijal i priliku za Hrvatsku vidi u novom programskom razdoblju EU koje fokus stavlja na zeleno i digitalno. Upravo Slavonija i Baranja imaju enormne potencijale u oba ta dva područja, prije svega u poljoprivredi sa jednim strateškim opredjeljenjem da poljoprivreda mora ostati takav sektor, to smo vidjeli i u vrijeme pandemije, to vidimo i danas, u vrijeme rata, ruske agresije u Ukrajini, kada postaje sve važnije da smo strateški samostalno, da postoji nekakva razina strateške autonomije kao koncept na cijeloj europskoj razini, ali to je ono što se ovdje u Slavoniji i Baranji pokušava pretvoriti u realnost. Fokus Europske unije i dalje ostaje i smanjivanje gospodarskih i društvenih razlika među članicama, na što je usmjeren i najveći dio iznosa od 25 milijardi eura koji Hrvatskoj stoji na raspolaganju.